Ljubav prema policijskom pozivu u porodici Blagojević iz Gradiške prenosi se sa koljena na koljeno. Trenutno u policijskoj upravi Gradiška, osim oca Dejana, rade i sin Boban, kao i kćerka Dunja. Porodica Blagojević kao da je genetski predodređena za policijski poziv. Kod oca Dejana ljubav prema plavoj uniformi rodila se još u osnovnoj školi, kada je bio pripadnik školske saobraćajne patrole. To je u stvari bilo još dječje razmišljanje, dječja želja neka koja se smatrala da je to još ono u povoju. E sad, kako su godine prolazile, kako se odrastalo, životni put je okrenuo malo na drugu stranu gdje je to došlo u neki zapečak, ali već tu u toku rata, u tih ratnim dešavanjima, ponovo je igrom slučaja, rođak je već bio u policiji, I u razgovoru sa njim ispala je mogućnost za konkurisanje za policiju Republike Srpske, gdje sam se prijavio, primljen, bio i tu je krenulo sve. Radni vijek privodim kraju, 29 godina je službe, znači pri kraju sam. Igrom slučaja ta moja ljubav prema policiji, prema tom poslu, prenijela se ne na moje insistiranje, nego čisto prirodno na moju djecu. Prvo na sina, pa onda na kćerku. Sin Boban opredelio se za saobraćajnu struku. Bijelu policijsku šapku sa ponosom nosi. Od malena je mene to privlačilo dodatno. Još otac je utjecao na mene. Kasnije sam završio saobraćajni fakultet s nekom namjerom da napredujem u službi. I ostalo sve mi je to nekako... privlači me to u suštini. Nikad se ne zna šta te čeka na poslu, uvijek su, svaki dan je različit. Ima dešavanja razno razni, ja sam trenutno sad u saobraćaju, pretežno radim saobraćajne nezgode, koja nijedna ista, svaka rašta, sve ima to svoje, uvijek su neke akcije, alkohol recimo, i u suštini stalno se nešto dešava, nikad ja volim i adrenalin. Najmlađa u porodici Blagojević Dunja od malih nogu je zaljubljena u policijsku uniformu. Često je sa očevom kao klinka pozirala ispred objektiva fotoaparata. Njen prvi susret sa policijskom stanicom bio je dosta neobičan. Sa samo 4 godine odlučila je bez znanja majke da potraži oca na radnom mjestu. I odlučila sam da ja sama odim, znači iz prigradskog naselja Senjak. To nije baš daleko od policijske uprave Gradiška, ali ima sigurno kilometar jače. Ja sam se odlučila da odim sama da potražim tatu i da dobijem i ja taj poklon. Ja sam mislila da ja neću to dobiti, da će samo brat dobiti. I onda sam se odlučila da ja sama odem pješke prošetam do policijske uprave Gradiška. I ja sam došla i prošla sam kraj dežurnog policajca i tražila sam svog tatu. Ja se to uglavnom sjećam iz priča starijih i oca koji to uvijek prepričava. Ja sam došla ovdje, tražila sam svoga tatu. Kolegica od oca je poslala me, mislim odvela me do očeve kancelarije i rekla: kolega Dejane, gdje ti je dijete, gdje je Dunja? On je ono odgovorio da sam kod kuće. A onda sam se ja izmigoljila tu pokraj te njegove kolegici i ona rekla: evo ti djeteta. I tako, to je jako smiješna anegdota. Ja sam sama došla da potražim svog oca i to je možda neki prvi susret moj sa policijom. Blagojevići rade u različitim službama policijske uprave. Nikada do sada nisu zajedno bili u istoj smjeni. Zbog rada u smjeni, rijetka su i porodična okupljanja sa majkom Biljanom, koja je zadužena da Blagojevići na poslovnim zadacima izgledaju besprekorno. Možda da smo i profesionalno deformisani, pa da to se malo i osjeti, to bi najbolje supruga mogla reći kako izlazla sa mnom na kraju, znači cijeli život, a onda znači i sad sa nas troje u kući. Sa znači dočekivanjem u pola noći, odlascima u pola noći, da kažemo, sa pranjem uniformi, održavanjem i ostalo. Svako je u različitim smjenama. Ili sam ja noćna, Dunja, prva, tata, dnevna, uvijek je kontra sve. A mama kod kuće čeka, što ovdje imamo šefova, mama je kod kuće šef. Tako da moramo nju slušati, ona nam sprema uniformu, sve vodi, kako se zove, računa o tome. Zato je zadužena i ima i ona neko zaduženje za službu. Mislim da joj nije toliko teško, pripomognem joj i ja. Naravno, i ja sam žensko, pripomognem joj, ali
Ona je tu uglavnom drži sve konce u svojim rukama, peglanje, pranje uniforme, sve to održavanje. Naravno, bratu, tati, ako nešto zafali, ona je uvijek tu, zna gdje se šta nalazi, pripomaže nam. Samo još ona fali u policiji. Naravno, šalimo se uvijek da trebamo nekako označiti, jer ako skinemo, čak otac i ja imamo identične inicijale, znači Blagojević D, Dunja i Dejan, ako skinemo, znači, ove naše identifikacione oznake, uvijek pomiješamo uniforme, pogotovo brat i otac. A i brat i ja isto nismo puno različiti u fizičkoj konstituciji. Za godinu dana otac Dejan odlazi u zasluženu penziju. Kaže da je s ponosom cijelo vrijeme nosio policijsku uniformu. Pred njegovim nasljednicima tek je radni vijek. Boban i Dunja kažu da nisu pogriješili prilikom izbora zanimanja. Očekuju da će ljubav prema policijskom pozivu prenijeti i svojim potomcima i da će lijepa tradicija porodice Blagojević biti nastavljena.